Dragi naši gledatelji, kako smo najavili u prošloj emisiji, u ovoj ćemo se baviti pitanjima vezanim za našu košarku. Naši današnji gosti su sportski novinar specijaliziran za košarku Tvrtko Puljić, direktor KK Zadar Željko Žilovec te direktor CDVite Olimpije Davor Kužbinec. Htjeli smo dovesti predstavnika Hrvatskog košarkaškog saveza te još neke istaknute košarkaške djelatnike, no tajming promjene izbornika te COVID su nas priječili da imamo još više gostiju i popričamo o svemu aktualnom u našoj košarci, no svejedno imamo sjajne i stručne sugovornike. Pa prije svega dobrodošli u Time Out i hvala što ste došli s nama. Dobar dan. Dati kratke komentare i pozdravljam goste putem video veze koji su tu sa nama. Za početak molio bih vas sve skupa da prokomentirate aktualnu vijest i odlazak izbornika Mršića u Španjolsku. Pa evo, gospodine Tvrtko, možemo s vama početi. Dogodilo se vrlo iznenada, pogotovo zato jer je Veljko Mršić dobio potporu Saveza nakon olimpijskih kvalifikacija u Splitu koje su bile relativno neuspješne i nakon prva dva startna poraza u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo. Nije ničim se moglo naslutiti da će se dogoditi ovakav obrat. Međutim, kako je to Mršić rekao, on je osjetio da nema kompletnu podršku vodećih ljudi u Savezu, upravnog odbora, nekih članova upravnog odbora, tako je barem on kazao, i prihvatio je ponudu Breogana. E sad mi možemo tu diskutirati, znači, izbornik Hrvatske reprezentacije je otišao u Španjolsku na poziv jednog kluba. Taj klub nije Real, taj klub nije Barcelona, taj klub nije Baskonija, znači vodeći španjolski klubovi. To je klub koji je ušao lani u prvu španjolsku ligu. Znači, prebacimo li to na nekakav nogometni rječnik i na neke hrvatske prilike, Veljko Mršić je otišao u hrvatski dragovoljac sa mjesta izbornika Hrvatske reprezentacije. Koliko je to dobro za reputaciju naše košarke, o tome možemo diskutirati. Vjerojatno nije najsretnije. Međutim, kako uvijek u životu se dogodi nešto slučajno, i to slučajno zna puno puta ispasti jako dobro, dolazak Damira Mulomerovića je po meni jedna stvar koja bi mogla ukazati neko svjetlo na kraju tunela. To je vrlo karakteran, vrlo bespoštedan igrač. Ima iza sebe vrhunsku karijeru, bio je europski prvak. Ima iza sebe već 6-7 godina ozbiljnog trenerskog posla u kojem je bio izbornik BiH, u kojem zna šta nosi ta izbornička klupa i u kojem je bio i trener Cibone. Trener koji je došao sa Cibonom koja je bila nešto, pa recimo i dva puta jeftinija od CDVite tada u Zagrebu do finala i zapravo su ga nijanse dijelile od toga da postane prvak. I trenutačno je trener CDVite junior u Zagrebu s kojim je treći na prvenstvenoj ljestvici i igraju jako lijepu, dopadljivu košarku. Ima velike autoritet u slačionici, igrači ga poštuju kako i ovi stariji, tako i srednje generacije, a vidimo da zna raditi s mladima, što je pokazao ovaj sezon od CDVite junior. Tako da mislim da je tu klupa Hrvatske košarkaške reprezentacije u sigurnim rukama. Kako će to sve ispast na kraju, to ćemo tek vidjeti, ali rješenje koje se ukazalo nakon ovog neočekivanog odlaska Mršića je po meni ovoga jedno logično rješenje i možemo se nadati dobrim stvarima. Evo da čujemo naše goste, možda evo, idemo redom. Davore, vaš komentar na odlazak Mršića u Španjolsku? Nama je to bilo veliko iznenađenje. Osobno nisam očekivao tako nešto, pogotovo jer sam znao da je dobio potporu Saveza nakon ovih kvalifikacija za olimpijske igre i ova prva dva kola ovih sadašnjih u sadašnjim zadnjim Windowsima. Isto tako osobno znao sam njegovu želju i ambiciju koliko je želio raditi u reprezentaciji. On je iz našeg kluba, iz CDVite, dok smo bili u Zagrebu, bio na poziciji sportskog direktora i osobno smo razgovarali o toj njegovoj želji kad mu je došla ponuda i gdje smo ga onda pustili da ide, makar ima ugovor, jer je ta želja njegova da napravi nešto bila jako, jako velika. Zato me ovo iznenadilo, jer smatram da nije posao završio do kraja. Pogotovo što odlazi u neki takozvani, neću reći mali, ali mali klub u Španjolskoj ligi. Tako da to mi je zbilja nešto što, da ne znam da koliko je to i dobro i loše, ali neočekivano u svakom slučaju. Vjerujem da će Damir Mulomerović napraviti najviše što može u ovom trenutku, ono što je potrebno, jer mislim da je on je nešto drugačiji karakter nego Veljko,
i da će pokušati na svoj način pridobiti neke druge igrače još da dođu u reprezentaciju, da ćemo rezultatski pokušati nadoknaditi to je minus koji sad na početku imamo. Isto tako, vjerujem da će ostati i izbornik za Europsko prvenstvo, gdje mi kao klub Zagrebački CDVita junior sigurno savezu nećemo oko toga stvarati problem, koliko je nama to veliki problem, jer ove godine Europsko prvenstvo je u najgore mogućem terminu, znači već u punom jeku će biti pripreme za novu sezonu, ali smatramo da je jedna takva naša odluka da on može raditi reprezentaciju u interesu hrvatske košarke. Još jednom ćemo pokazati da smo apsolutno na tome da košarka mora ići naprijed i da je, su neke stvari iznad samih klubskih interesa. Tako da vjerujem da će to biti možda i nešto što će dati jedan dodatni dobar zamah da bi se pokrenulo prema naprijed, prema bolje. Hvala vam. Gospodine Željko, vaš komentar? Prije svega, dobar dan svima. Dakle, čujte, mislim da je gospodin dijagnosticirao jednu i drugu stranu. Dakle, ako zbrojimo nekako nedostatak ili osjećaj nedostatka podrške u savezu i nekakav financijski efekt, bez obzira što je to Breogan, bez obzira što je to klub koji ne spada u sam vrh Španjolske lige, ali ako spojimo sve to zajedno, dobit ćemo vrlo jednostavan rezultat da je gospodin Mršić izabrao ono sredinu gdje je dobio podršku i gdje je dobio određenu financijsku satisfakciju i jednostavno odlučio se za to što se odlučio. Jel? Dakle, on je bio nama trener i što da ja kažem, ne želim biti subjektivan, ali možemo mu samo poželiti da napravi neki rezultat što se od njega tamo očekuje. Očito da ovdje nije baš polučio rezultate što se tiče reprezentacije kako se očekivalo, no što se tiče novog izbornika, odnosno Damira Mulomerovića, apsolutno mislim da je to mladi stručnjak koji je dokazao sada i sa CDVitom da zna raditi posao, da može raditi i da ima znanja i iskustva. Mi sad tu dolazimo do jedne druge stvari koje bi ja volio istaknuti, a to je da smo mi imali jedan određeni problem sa savezom, mogu ga tako nazvat, gdje nije bilo dozvoljeno da izbornik bude trener jednog kluba u Hrvatskoj. Dakle, ne može biti, što se kaže, na dvije stolice. Meni sada, ja kao bivši košarkaški sudac, sam se često susretao sa riječju kriteriji. I osim kriterija koji sudac treba zauzeti na terenu, bitno je da taj kriterij, kakav god bio, bude jednak prema jednoj i domaćoj i gostujućoj ekipi. Pa bi ja se sada to nadovezao i na situaciju sada oko izbornika, dakle kogod bio, ako on radi u klubu, bilo bi korektno da savez zauzme isti kriterij, da ne može biti izbornik ako radi u bilo kojem hrvatskom klubu. Mogu razumjeti situaciju koja će nastati sada sredinom sezone, ali krajem ove sezone mislim da bi budući izbornik trebao odabrati što želi raditi. Toliko za sada od mene. Evo, gosti su načeli neko novo pitanje, pa gospodine Tvrtko, recite mi vi, je li savez dobar partner u ovome? Jer nameće se pitanje da je stav ranije da ne može izbornik sjediti na dva. Drugčiji su okviri, znači okvir je bio, Veljko Mršić je radio oba dva posla, bio je i trener Zadra i izbornik reprezentacije tijekom kvalifikacija za Eurobasket, da bi se prošlo ljeto donijela odluka da on to ne bi trebao biti, odnosno da bi trebao biti kompletno profesionalac u savezu i tu je morao napustiti klub u Zadra. Međutim, usred sezone tražiti od nekog
trenera kojeg si izabrao da ti bude izbornik, da se riješi svojeg klubskog posla, po meni nije normalno. I na kraju krajeva to je uvijek odluka koja ovisi o dva partnera, znači i o klubu i o savezu. Ukoliko su savez i CD Vita junior, a prema mojim informacijama jesu, pronašli kompromis u toj startnoj odluci da će Mulomerović raditi oba dva posla u isto vrijeme, ja tu ne vidim ništa sporno. Na kraju dana, kao što je rekao gospodin Užbinec, u tom odnosu, pogotovo ovo ljeto, puno više pati klub nego reprezentacija. Jer trener reprezentacije će ovo ljeto imati 6. mjesec kvalifikacije za svjetsko prvenstvo, još 2 utakmice protiv Slovenije i Finske, a nakon toga već 1.8. treba okupiti reprezentaciju i bit će u programu reprezentacije do 20.9. Znači, on fizički može preuzeti posao klubski tek 21.9. To će biti vjerojatno 3-4 dana uoči sezone. Ako je klub pristao da mu neće biti prvi trener na dispoziciji toliko vremena, to je samo onda odluka kluba u dogovoru jasno sa savezom i sa samim tim trenerom. Mislim da ćemo svi složiti da je hrvatska košarka u problemu. Neki kažu da je bolesna, te da joj treba ozdravljenje. Sad kako dođe do toga, lome se koplja. Reprezentacija nije sjajno startala u kvalifikacijama, no treba reći da je u prošlim izbrojeno europsko prvenstvo, što je ipak iskorak u ovim okolnostima. Pitanje za mene. Pitanje za vas, Tretko, da. Pa, mislim da je bilo realno očekivati da mi izborimo europsko prvenstvo. Čak ono što je sve nas malo i ponijelo, mi smo prve 4 utakmice u tim kvalifikacijama za europsko prvenstvo odigrali vrlo dobro, imali već nakon 4 utakmice siguran plasman. Tu se podgrijala određena nada da bi se mogli kroz kvalifikacije za olimpijske igre koje su bile u Splitu i kvalificirati na samo to natjecanje koje je najveće košarkaško natjecanje na svijetu. Međutim, to nije išlo tako, nismo imali kompletnu momčad, falili su neki igrači i nismo odigrali ruku na srce jako dobro. Ono što tu bode u oči svakako skor u službenim utakmicama Hrvatske košarkaške reprezentacije u 2021. godini, a on govori da smo odigrali 7 utakmica, od tih 7 utakmica smo jedva dobili Tunis i 6 utakmica izgubili. To sve ne stvara dobru sliku, ne stvaraju dobru sliku odnos između FIBE, Eurolige prije svega, tu je taj NBA koji je iznad, znači ne možeš koristiti igrača koji bi htio. I u svim tim okolnostima i u lutanjima, u izborima igrača, u natjecanjima dolazi se do situacije koja je i koja nas već dugi niz godina muči. Ja se nadam da bi se iz ove situacije sad s novim izbornikom moglo nešto izvući i do kraja ovih kvalifikacija za svjetsko prvenstvo, a svakako na europskom prvenstvu za koji postoje naznake da bi mogli biti napokon u kompletnom sastavu. Hvala vam. Evo, pitanje za goste, za Davora i Željka. Da li je Savas po vama dobar partner klubovima koji igraju u ABA ligu? Govorim to zbog poznatog problema sa samim tajmingom utakmica. Pa evo, Davore, možemo početi od vas. Smo bili u Hrvatskoj. I to ću usporediti sa današnjom situacijom kada je klub koji igra ovaj CD Vita Olimpija u Ljubljani. Znači, mi kao suvlasnik ABA lige isto tako i zagovaramo ne iz smisla toga što smo suvlasnici, nego što mislimo da ona u svakom slučaju nešto što je dobro za cijelu košarku u regiji, koji daje jedan iskorak u odnosu na nacionalna prvenstva zbog jačih utakmica, odnosa sa drugim, sa jačim igračima, većeg interesa javnosti, većeg interesa sponzora i puno drugih stvari. Naravno da ta sama po sebi ABA liga ima svojih nedostataka i neke stvari koje se trebaju riješiti. Toga smo i u ligi svjesni i idemo na neke stvari koje će se dogoditi, evo nadam se u sljedećih par mjeseci, a to je prvo pretvorba same lige i promjenom društvenog ugovora gdje će se upravljački dio, znači gdje su klubovi do sada dosta bili uključeni kroz skupštinu u donošenje odluka, gdje će se sve to prenijeti na menadžment lige, gdje će direktori, znači sportski direktor, direktor lige imati autonomiju da odlučuju, upravljaju samom ligom kao i svakim drugim poduzećem. Mislim da će to biti već jedan veliki, veliki iskorak. Ono što sigurno nama nije bilo dobro je nerazumijevanje saveza, gledam i sada, kako Zadar, Split, Cibona se muče oko odigravanja utakmica gdje paralelno igra mora igrati Hrvatsko prvenstvo i ABA ligu. Mi kad smo bili, smo morali uz to igrati Eurocup. I u ovoj sezoni smo odigrali, predzadnjoj sezoni u siječnju smo odigrali 12 utakmica
gdje praktički kad imate u 31 dan 12 utakmica, vi nemate vremena kad gledate putovanja za uopće za trenirati. I de facto ono, bili smo tada baš u jednoj jako teškoj situaciji. Ono što je u Sloveniji drugačije nego što je sad, Slovenski savez se ne miješa u odluke klubova koje će igrati natjecanje i dozvoljava nam i dali su nam mogućnost da ne igramo prvi dio nacionalnog prvenstva, te se tek priključujemo sa prvim ožujkom kad počinje drugi dio slovenskog prvenstva, gdje će biti 5 najboljih klubova iz regularnog dijela i mi se priključujemo kao šesti. Krka, s obzirom da nije igrala evropsko natjecanje, ona je igrala od početka prvi dio iz slovenskog prvenstva. To je jedna mala pomoć, ali dosta značajna. Međutim, tu je priča je puno šira. Tvrtko je tu krenuo i rekao samu problematiku odnosa NBA prema košarci u Europi, odnos Eurolige i FIBE. Konačnici odnos FIBE i saveze i ono što se tiče nas saveza sa samom ABA ligom ili klubovima koji su sudjeluju u tome. Znači, to je puno dublja problematika koju trebamo naći način i riješiti za dobrobit košarke. Mi imamo neke ideje kako se treba u nekom dijelu pokrenuti. Isto tako otvoreni smo, govorim za ABA ligu, za diskusiju, razgovore sa savezima, da bi se pokušalo neke stvari promijeniti, naći na neki način povezanost i barem ako ništa drugo odluke oko kalendara odigravanja samog natjecanja, kako ABA lige, tako i nacionalnog prvenstva. To bi bio neki početak kako i šta raditi. Dalje su onda pitanja neka ostala, ali recimo to bi bio po meni start. U ovom trenutku ovako nije dobro za nikoga, jer evo, mi sad igramo sljedeće kolo, igramo protiv Splita u Splitu i utakmica je po svim raspravima trebala biti u subotu, a Split u nedjelju treba igrati, znači, mislim, u Rijeci. E sad oni iz subote trebaju samo odigrati na večer utakmicu, trebaju sjesti odmah drugi dan iz za Rijeku, to zbiljar je jako teško i nije sportski. Tako da to su neka tehnička pitanja koja moramo pronaći odgovor i rješenje. I mislim da ova sezona i godina vidi da na ovaj način nije dobro za nikoga, zato jer i na ovaj način svojim brojem utakmica igrači se puno više ozljeđuju nego što, pogotovo sad još u vrijeme korone, nego što bi u neko normalno vrijeme. Jasno, i neke utakmice se i odgađaju i odgađaju se. To će biti jedan, sad kad se to sve bude skupilo, to će biti jedan, a mogu reći kaos, mislim, jer evo primjer. Samo prošle sezone, kad je još bilo, neću reći, nismo imali problem sa nacionalnim utakmicama, ali sve se skupilo. Nismo zbog većeg broja odgođenih utakmica u 9 dana morali odigrati 5 utakmica ABA lige Eurocupa i još nam je to uletilo, su nam dvije utakmice slovenskog prvenstva. I sad, recite kako je to moguće uopće odigrati. I naravno, dogoditi se onda neki neplanirani poraz koji nisi trebao imati, ovisiti cijela sezona o tome. Ali kažem, nije dobro kako je sada, apsolutno nije u redu. Smatram da bi savezi trebali pustiti klubove da sami odlučuju šta će igrati i na koji način, jer opet nisu savezi vlasnici klubova, nego postoji neko ko ti klubovima upravlja i vodi ih i ne bi se trebali miješati u to, nego trebali im biti podrška da klubovi budu što jači i odigraju ono što oni misle da je najbolje. Na taj način će se suradnja popraviti, taj klubovi će vrlo vjerojatno na taj način igrati kvalitetnije i bolje i razvijati kvalitetnije i bolje igrače koji će sutra igrati za reprezentaciju. Jasno, to je samo jasno. Stvaramo ovaj dijalog upravo da dođemo do nekih konkretnih zaključaka i rješenja. Evo da, pošto smo ograničeni s vremenom, gospodine Željko, puno se pisalo o financijskim problemima u košarkaškom klubu Zadar. Na uspješno ste sve riješili, čak i pojačali momčad, igrate sve bolje. A isto tako volio bi se dotaknuti i krenuti s vama o različitim vrstama financiranja u ABA ligi. Prvenstveno o modelima financiranja u usporedbi sa drugim državama međusobno. Evo, pa ako možete dati komentar na to. Pa, što se tiče modela financiranja, nažalost kod nas to sport uopće, općenito, a pogotovo sport koji bi trebao biti od nacionalnog interesa, nije
za sada zadovoljavajuće riješen. Puno toga bi trebalo promijeniti. Od toga da bi sponzorstva trebala biti oslobođena PDV-a, pa do toga da se iznosi sponzorskih ugovora trebali bi se tretirati kao porezna olakšica kompanijama koje su spremne pratiti klubove. To je riješeno možda na drugačiji način u susjednim zemljama. Međutim, moramo znati da mi pripadamo Europskoj uniji kao i Slovenija. Srbija i Crna Gora su za sada van toga i mogu na neki način financiranje to drugačije urediti. Jel? Ja uvijek kažem, što se tiče ABA lige, nama nitko nije kriv što je situacija kod nas takva kakva je, neko će reći sređenija, pa se financiranje odvija na ovaj način. Međutim, to se prelama dakle, preko samog kluba i preko općenito javnog mišljenja o samoj potrebi igranja u ABA ligi. Malo ću se osvrnuti na ovo pitanje koje ste prije postavili, Saveza i ABA lige. Dakle, osobno KK Zadar igra, dakle za razliku od Slovenije, igra od prvog kola nacionalno prvenstvo i to je nešto na što smo mi i spremni i ponosni. Dakle, nacionalno prvenstvo je nešto što je praktički cilj svakog kluba titulu državnog prvaka. To stvarno zahtjeva jako puno truda i jako puno energije, jako puno planiranja s obzirom na termine kad se odigrava ABA liga, kad se odigrava nacionalno prvenstvo i to nam stvara velike probleme. Samo razumijevanje je jako teško postići jer sam savez uopće ne priznaje ABA ligu. Oni kažu da je to rekreacijska liga, odnosno amaterska liga koju savez jednostavno ne priznaje i on njih to ne zanima. Mislim da bi se to trebalo ipak postaviti na jedne zdravo razmišljanje i na jedne zdravije temelje gdje mi Cibona, Split i Zadar ipak predstavljamo hrvatsku košarku van granica Hrvatske. O tome kako je predstavljamo, da se razgovarati. Svi bi mi htjeli biti u prva četiri, svi bi mi htjeli se boriti sa Final Four, no međutim smatram da u ovoj situaciji financijskoj sva tri kluba, barem po mjeri KK Zadra i po mogućnostima KK Zadra, ABA liga daje jednu mogućnost igranja sa jačim protivnicima nego što je to moguće u nacionalnoj ligi. Daje nam jednu mogućnost da vidimo u odnosu na druge i gledati taj omjer pobjeda i poraza nije baš ugodno. Svi bi mi htjeli da je to bolje, međutim mislim da ABA liga ipak doprinosi tome da se kroz utakmice sa jačim protivnicima može puno toga naučiti i pokupiti puno više iskustva. S druge strane, igramo od prvog dana, dakle od prvog kola igramo nacionalno prvenstvo, a ja vas pitam na što bi ličila Hrvatska nacionalna liga da u njoj nema Cibone, Splita i Zadra. Da se mi priključujemo recimo ove godine sada u ovom trećem krugu, na što bi to prvi dio prvenstva ličio. Prema tome mislim da bi to neko trebao ipak vrednovati i dati nam mogućnost kakvog takvog dogovaranja oko termina, jer ovo prema igračima i ekipama stvarno nije humano. Dakle, sustav financiranja je takav da se tu da puno toga poboljšati, međutim, da li je to u interesu i da li se to može, to bi sad trebalo postaviti nekim drugim sugovornicima. Gospodine Željko, evo sjajno... Ali se samo nadovezao, ako mogu se samo nadovezati, molim vas. Izvolite, možete. Evo, samo ovo što ste pitali oko financiranja u drugim državama, što je Željko rekao, znači različiti su porezni sustavi između države i države.
konačnici davanja na poreze, na neto plaće igrača su samim time različita. Ali moramo znati isto tako da i Hrvatska i Slovenija imaju sličan sustav, su naša davanja manja nego što su davanja u Španjolskoj ili na primjer Njemačkoj. Tako da to je po cijeloj Europi je od zemlje do zemlje ovisi. Naravno da su tu u ABA ligi, nažalost, našu sustavi koji funkcioniraju u Srbiji i Crnoj Gori puno povoljniji za klubove i za igrače nego što su ovdje. Samim tim su ti klubovi u prednosti u odnosu na nas. Evo, to je ono što je važno za znati, što je, vjerujem, vaše pitanje tražilo takav odgovor. Ono što bi se još nadovezao na Željka, što je spomenuo da Hrvatski košarkaški savez ne priznaje ABA ligu. Vrlo je važno znati da je 2015. godine ABA liga bila išla u pretvorbu, jer da do tada je bila u vlasništvu privatnih lica i da je FIBA tada rekla da ne može više biti na taj način, nije ju više priznavala. I ABA liga je tad krenula u pretvorbu, u reorganizaciju, gdje su klubovi postali vlasnici na inicijativu same FIBA. Samim tim FIBA, ja to gledam kao jednako kao i savez. Znači, sve ovo što se bilo dogodilo u toj organizaciji su klubovi trebali preuzeti vlasništvo, je bila inicijativa FIBA. To je jedna važna činjenica koja se mora znati. Tek nakon toga, nakon nekoliko godina iza, poslije dolazi do, ajmo reći, konfrontacije, to jest do neimanja, ja bih prije rekao, istih interesa između saveza samih i ABA lige, i primarno zbog kalendara gdje je ABA liga bila okrenuta prema Euroligi, koja opet Euroliga i u sukobu sa FIBA-om i nije priznavala kalendare koje je FIBA postavljala za reprezentaciju. I toga smo svjesni i to je neka stvar koja se mora riješiti, ali tu ćemo morati naći zajednički jezik i savezi će morati prihvatiti ruku koju vjerujem da će ABA liga taj dati, jer to je jedini dobar i ispravan put. Evo. Hvala vam puno na komentaru. Tvrtko, za vas konkretno jedno pitanje. Spominje se izlazak Cibone iz ABA lige. Molili bi vaš komentar. Ma, to je sad, mislim, marginalno. Ja bih se nadovezao na ovo o čemu su razgovarali gospodin Užbinec i gospodin Žilavec. Vratimo se na početak ABA lige. Ona je nastala kao hrvatsko-slovenska ideja primarno, crnogorska također. Prva utakmica, ja sam bio prisutan na toj utakmici Cibona i Budućnost. Mislim da u ovim oblicima ni gospodin Užbinec, ni gospodin Žilovac nisu bili u tim funkcijama tad prije 20 godina na kojima su danas. Pa ja mogu to govoriti iz prve ruke kako je to bilo tada. ABA liga je imala nekakvu ideju da bi mogla biti jedno nadogradnja na domaća prvenstva koja su bila sve slabija. Problemi sa ABA ligom su se dogodili onog trenutka kad su čelnici Hrvatske košarke postali i privatni vlasnici ABA lige i koji su napravili najveću izdaju u povijesti Hrvatske košarke. Ja sam to više puta napisao i iza toga potpuno stojim, a to je situacija u kojoj su predali euroligaško mjesto, hrvatsko fiksno euroligaško mjesto na račun ABA lige. Znači, više hrvatski klub nije znao da će nastupati u Euroligi, nego je to bilo preko ABA lige. Kako su tu godinama se dogodila situacija da su od toga da je to bila Hrvatsko-slovenska liga startno, ušli su srpski klubovi koji su uz Budućnost preuzeli dominaciju i platežne mogućnosti u toj ligi i mi smo danas, ja govorim iz perspektive hrvatskih klubova, na situaciji da imamo u trenutačno skor naša tri kluba su 12 pobjeda i 33 poraza u ovoj sezoni u ABA ligi, od čega su od tih 12 pobjeda i neki bili između hrvatskih klubova, tako da je taj skor još tragičniji kad bi govorili koliko smo u odnosu na druge. Sve se to moglo promijeniti da se, a o tome sam isto pisao već zadnjih 10 godina, 7, 8 godina, da se napravio nekakav kompromis koji je omogućavao da ti kreneš u sezonu sa nacionalnim prvenstvom i da onda ABA liga krene od nekakvog 12. mjeseca da se igra do 3. mjeseca prema poziciji klubova koji su u startu u nacionalnom prvenstvu i onda se završava nakon ABA lige kroz play-off i nacionalno prvenstvo. To bi omogućilo da svaki klub ima dvije utakmice tjedno, jednu europsku i jednu preko vikenda. Ne bi bilo dupli kalendara. Za to treba postojati dobra volja i u ABA ligi i u savezima. Ono što je katastrofalno bilo, što kad su klubovi preuzeli od tih privatnih osoba koji su u našem slučaju bili čelnici saveza u to vrijeme,
vodstvo lige, oni su taj dio priče zanemarili i gurali su tu ABA ligu kao jedino natjecanje koje je bitno. Kao što je rekao gospodin Dužbinec, FIBA nije priznavala ligu od privatnih osoba, ali FIBA ni dan danas ne priznaje ABA ligu. I to su činjenice. Da, na vaš ovaj izjavu, ovo što ste više poraza spomenuli nego pobjeda, pa i sam bivši sada već Veljko Mršić je rekao kod nas u emisiji da zapravo time se odgajaju generacije gubitnika jer ne mogu parirati kvalitetom sa drugim klubovima. Meni je tu apsolutno stvar koju ja ne vidim zašto naši klubovi ne gledaju naprijed. Ja, ne postavlja se pitanje Hrvatsko prvenstvo ili ABA liga. To je pitanje koje nikad niko nije postavljao, koje se često u javnu sferu pokušava ovoga podmetnuti, ja bih rekao. Pitanje je da li hrvatski klubovi trebaju igrati Europu? Ja mislim da da. Ako je ta Europa, nije Euroliga, jer smo prodali to mjesto za račun nečijih privatnih interesa prije nekoliko godina. Na kraju krajeva, gospodin Užbinec je sad direktor kluba u Ljubljani. Ja vas uvjeravam, s obzirom na financijsku mogućnost sad Cedevite, da hrvatsko mjesto nije prodano u ABA ligu. Cedevita bi danas bila u Zagrebu i bila bi Euroligaš, možda i s fiksnim ugovorom, možda bi imala A licencu. A mi smo iz te odluke koja je skandalozna ovoga došli do ovog do gdje smo danas. Da smo na rubu nekakve regije, da molimo Boga da dobijamo nekakav klub iz Čačka, nekakav klub iz Laktaša i da ne želimo igrati Europu, po meni je apsolutno suludo. Svatko od naših najvećih igrača nije postao košarkaš tako da je dobio utakmicu Laktašima, nego je dobio utakmicu nekakvoj Španjolskoj, Italiji, Turskoj ili Grčkoj. Evo, a sve se to prebacuje onda poslije na uspjehe reprezentacije. Evo da gospodin Užbinica pitamo za njegov komentar. Ma to je široka priča, ovo bi mogli pričati zbilja danima oko toga, jer kako je šta bilo, zbog čega je. Ono što je, ja se tu sa tvrtkom slažem, mi vrlo često diskutiramo, raspravljamo oko toga, jer zbilja želimo dobro naše košarci. Slažem se da nije upitno da li treba ABA liga ili ne, da li treba nacionalno prvenstvo ili ne. Naravno, treba se igrati nacionalno prvenstvo, apsolutno, svi klubovi treba igrati. U kom formatu i kada, isto tako, u kom formatu i kada igrati ABA ligu, to je jedno sad pitanje koje u ovom trenutku nemamo odgovor. Mislim da je najbolji klubovi, ne mogu svi igrati Europu, moraju igrati i u svakom slučaju i hrvatsko i nacionalno prvenstvo i regionalnu ligu, ali isto tako nastupati u Europi. Mi smo to evo godinama igrali, praktički smo bili zadnjih, evo ne znam ni sam koliko godina, jedini predstavnik koji se u to upuštao. Međutim, da li bi ostala licenca ili ne za nešto, to je sad opet jedno vrlo teško pitanje, jer se situacija se unazad 10 godina u europskoj košarci višestruko promijenila. Novaca je toliko puno ušlo da nažalost vrlo teško možemo uopće parirati europskim klubovima. Ne govorim sad samo za klubove, evo u slučaju za Cedevita, Olimpiju i za neke druge hrvatske, nego isto tako i Crvena zvezda i Partizan koji su tu najjači, a i budućnost koja je odmah ispod njih, teško se mogu boriti za neke više pozicije, a njihovi budžeti su više struko veći nego što su naši. Evo, na primjer, samo situaciju da slikovito pokušam reći. Mi igramo sad Euro Cup koji je u novom formatu natjecanja. 20 klubova je ukupno u Euro Cupu, podijeljeno dvije skupine od po 10. Znači, sad s nama u grupi su, ne znam, Ulm iz Njemačke, Prometeas iz Grčke, Bursa iz Turske, Burg iz Francuske. Ona dolaze poznati kao Venecija, Valencija, Virtus, ne znam, Budućnost, koji su tu. I sad ja vas pitam, kad čujete ta imena i onda gledate nas, koji smo mi po budžetu? Ja sam baš često to pitanje postavio i više manje su odgovarali ljudi da smo mi četvrti, peti po budžetu u našoj grupi. A kad vam ja kažem brojke da smo mi osmi, da su samo dva kluba imaju nešto manji budžet od nas, da jedan Burg u Francuskoj ima skoro milion eura više za igrače nego što imamo mi. Onda se pitate gdje smo mi došli. A Burg vam jedno selo iza Liona gdje se morate sat vremena voziti, ima budžet s kojim mi jednostavno ne možemo parirati. I to je što hoću reći. Financijski uvjeti su se drastično promijenili. Euroliga danas, nama je to želja velika,
vratiti se unutra, ali ona kada smo igrali top 16, prije ne znam, Tvrtko, ti što bolje znaš, 6-7 godina zadnje kad smo bili, ili manje koliko je bilo, tad smo baš bili donekle u nekoj donjoj skupini, smo mogli u budžetu parirati. Danas to su cifre gdje jednostavno po jedan igrač košta kod naša dva godišnja ova budžeta. I nažalost, ta cijela situacija se promijenila. I onda se opet vraćamo na jednu po meni ključnu točku zašto su naši klubovi, meni je ružno reći to, gubitnici. Trebaš se boriti uvijek i nekoliko sezona možda ćeš gubiti, ali treba vidjeti neki način kako da se to promijeni. Jer po problemu je financiranja hrvatskog sporta. Znači, kako će klubovi ojačati, kako će doći do jačih financijskih sredstava, samim tim do boljih igrača, samim tim će onda se pojaviti gledaoci ponovo u dvorani, pa će biti više sponzora, to je ključno pitanje. To je stvar koja nije riješena u Hrvatskoj i nažalost, evo, ovi naši klubovi svi ovise pretežno opet o javnom novcu, što sigurno da nije dobro. Ne, to je prva stvar koju mislim da vlada mora promijeniti i naći način kako ide. A onda su ove sve koje su izuzetno važne točke, odnos ABA lige, klubova sa savezima, sa Eurolige, FIBE, ali to je onda druga točka koja se treba rješavati. Jasno, evo, onog trenutka dok se neće riješiti način financiranja, teško ćemo se moći pomoći. Jasno, evo, možemo zamoliti gospodina Žilovca za također njegov komentar, da svi podjednako dobijemo minutažu. Ja bih se u jednom dijelu složio sa gospodinom Tvrtkom, međutim, nije istina da hrvatski klubovi, pa ne govorim u ime Zadra, ne žele igrati Europu. Međutim, nažalost, sami ste rekli da smo išli na nekakvu konsolidaciju financijsku, na nekakvu, ajmo reći, stabilnost financijskog kluba, da se ti dugovi smanje, da se to nekako, da budu redovne primanja igračima i radnoj zajednici, i tu su postignuti određeni rezultati. Međutim, mislim da u ovoj sad situaciji, s obzirom na mogućnosti kluba, na mogućnosti sponzora, na cjelokupnu novu situaciju, ok, uvijek se COVID javlja svima kao nekakvo opravdanje. Međutim, činjenje je da se je teško odlučiti za nekakvu, ja bih rekao, financijsku avanturu odlaska u Europu, gdje bi, što bi se reklo, plesali samo jedno ljeto, odnosno jednu sezonu. Mi smo razgovarali sa savezom, oni su, nije to tajna da su oni nudili nama kao prvaku, odnosno onome ko prihvati poslije nas, milijun kuna potpore, s tim da izađemo iz ABA lige, što je već jedno ograničavanje koje, mislim, nije na mjestu. Međutim, s tih milijun kuna pokrivaju niti troškovi, a kamoli pojačanje rostera. Dakle, imati omjer poraza i poraza u ABA ligi ili u Champion ligi, na Fibinoj, dakle, nije neka velika razlika. Bez obzira, možemo mi govoriti o imenima klubova s kojima bi se susretali po Europi i što je to Europa. Međutim, trenutno, sada, u ovoj situaciji financijskoj, mislim da bi to bio jedan izlet. S druge strane, ako se ne prođe grupa, taj izlet završava negdje krajem 11. mjeseca. Dakle, da se napravi neki roster, pa da se ispadne, taj roster košta i taj roster bi nam služio samo za domaće prvenstvo. S druge strane, ako se daje prvaku države da ide, mogućnost da ide u tu ligu u Europi, Fibinu, to se odnosi na jednu sezonu. Dakle, ako se na to odlučimo, izađemo iz ABA lige, uđemo u tu Europu, ispadnemo te sezone, ne budemo prvaci do godine, mi nemamo mogućnost dalje igranja u Europi, a iz ABA lige smo izašli. Opet smo osuđeni samo na nacionalno prvenstvo, a KK Zadar, bez obzira na situaciju financijsku, traže mjesto pod suncem i traže da igra dvije lige kvalitetne za ono što mi možemo. A to je u ovom trenutku nacionalno prvenstvo i ABA liga, ali ne isključujemo i ne bježimo mi od Europe, nego jednostavno situacija trenutno takva kakva je, mislim da nam nije
odgovarajuća za nekakav izlet u Europu. Evo, hvala vam na komentaru. Ja bih se samo dodao onaj, znači sustav natjecanja o kojima sam prije pričao, da se kreće s hrvatskim prvenstvom, da se u sredini sezone igra ABA liga i da se završava s play-offom hrvatskog prvenstva, omogućava da tijekom cijele sezone postoje dva natjecanja. A pogotovo u tom startu sa nešto lakšim hrvatskim prvenstvom bi naši klubovi imali poziciju da sve svoje snage usmjere prema tim europskim utakmicama u trenutku kad bi se trebale prolaziti skupine, kad bi se trebao staviti temelj za neke bolje rezultate, tako dalje. Mislim da od tog, da je to ideja koja je uvjerljivo najbolja ideja od svih koje postoje na ovim prostorima što bi se trebalo napraviti s tim sustavim natjecanjima. Meni je žao da se o toj ideji više ne priča. Hvala vam na komentaru. Čisto jedno pitanje, ko je vaš favorit u ABA ligi i kako vidite raspad ove sezone ABA lige? Favorit u ABA ligi bi trebala biti Zvezda. Međutim, Partizan je napravio silno ulaganje, Partizan ima najboljeg europskog trenera, tako da bi ja očekivao puno bolji Partizan kako ide kraj sezone. A na kraju dana tamo će odlučiti o tome vjerojatno to tko će imati prednost domaćeg terena u nekakvim završnim utakmicama, kao što je to u zadnjim godinama ABA lige vjerojatno i glavni temelj prema kojem neko osvaja trofeje ili ne. Davore, vaš favorit i nekakav raspad ABA lige, pa kasnije isto pitanje za gospodina. Naš favorit smo mi je. Ali realno gledamo... Ne bi bili vi, ko bi vam bio favorit? Šalim se, da. Ali realno Crvena Zvezda ima najjaču ekipu i najširi roster. Ono što iza njih su Partizani i budućnost je tu negdje. Budućnost je danas dovela, to jest jučer, još jednog playmakera, tako da imaju solidnu ekipu koja može zbilja pomrsiti račune svima. Mi smo dovođenjem Dragića isto se, mislim, proširili nešto roster, pojačali i čekat ćemo svoju šansu iz prikrajka. Ono što će tu puno utjecati na samu odluku, hoće biti prvi, evo, upravo što je tvrtko rekao, je prednost domaćeg terena, gdje će Zvezda vrlo vjerojatno biti. Veza broj 2 će biti dosta teško, jer sad se uplavi i COVID, dosta je utakmica odgođeno i treba će malo imati sreće sa rasporedom da ti se pogodi utakmica kad ste u punom treningu i da nemate neku utakmicu dan ili prije ili poslije. To se sad sve poklapa i sa europskim natjecanjima. Ali recimo, evo, to su po meni četiri ekipe koje će na konačnici odlučivati ko će biti prvak u ABA ligi. Hvala vam, evo, gospodin Željko, vaš komentar? Pa, moj komentar je na tragu i gospodina Puljića i Davora. Mislim da su glavni favoriti i to točno tim redom Crvena Zvezda i Partizan. Mada s ovim pojačanjem i budućnost pokazuje ambicije da se umiješa. U ovo doba COVID-a teško je to planirati jer nikad ne znate di će vam što zakačiti. Evo, mi smo svjedočimo i u nacionalnom prvenstvu takvim situacijama i odgodama. Nije problem da igrači izađu iz COVID-a, nego je problem i u njihovom vraćanju, ne samo u formu, nego i u njihovom zdravlju koje izlaskom iz izolacije nije da on nakon 10 dana izolacije 12. dan već može igrati. Jasne. Tako da će tu ta situacija s COVID-om jako puno utjecati na sve i mislim da će u toj kompletnoj takvom jednom metežu odlučivati jako puno i individualna kvaliteta i tu onda će određeni klubovi moći steći određene prednosti. Ali u svakom slučaju slažem se da je taj završnica ABA lige najviše u rukama Zvezde, Partizana, budućnosti, pa evo spomenut ću i Davora da mi ne zamjeri i same CD Vite. Bitno je doći do završnice, a onda je sve moguće. Hvala vam puno na komentaru, evo, i hvala vam prije svega i na gostovanju. Mi smo gotovi sa današnjim vremenom za ovu emisiju. Žao mi što nismo mogli duže prokomentirati, ali evo, limitirani smo sa vremenom, tako da hvala vam svima što ste bili gosti današnje emisije. A ja bih najavio jednu
predivnu priču. Prošli tjedan smo bili na 70 godina Mirka Novosela u Ciboni. To je podsjetnik na neka ljepša vremena u košarci, kada smo se veselili košarci, kada su dvorane bile pune. Pa evo što je gospodin Mirko imao reći tom prilikom, pogledat ćete u idućem prilogu. A mi se iz ovog studija odjavljujemo. Gospodine Tvrtko, hvala vam. Gospodine Davore, hvala. I gospodine Željko, hvala na gostovanju. Sa time završavamo emisiju. Hvala svima na sudjelovanju, a mi se gledamo opet idućeg utorka u standardno vrijeme u 19:05. Epizode možete također pratiti na našem YouTube kanalu. Do tada, srdačan pozdrav. Košarkaški klub Cibona obilježio je 70 godina djelovanja u klubu legendarnog Mirka Novosela. U klub je stigao kao mladić koji se još nije brijao, bježeći sa satova klavira. Nitko tad nije sanjao da će od kluba napraviti jedan od najvećih svjetskih klubova. Nova uprava Cibone, koja ovih dana užurbano radi na podizanju kluba, organizirala je malo slavlje zbog epidemioloških mjera. No svejedno, bilo je vrlo emotivno, a naša je ekipa uzela nekoliko izjava, pa pogledajte. Kako se osjećate na ovih 70 godina i sve ovo što vidimo oko nas zapravo je vaših ruku djelo? Pa ja osjećam se sjajno, pogotovo kad vidim tu i stare prijatelje, vidim moje najbolje igrače i vidim sve ove koji su pomogli da smo došli do tih silnih uspjeha. Jasno, posebno mi je drago da sam tu u ovom objektu. Ja stalno govorim, imam 39 medalje i titula, a najdraža mi je možda ova 40. kad smo prvo izmislili Univerzijadu, a povodom toga izgradili ovaj centar u 11 mjeseci, što je tad bio svjetski rekord. I mislim, kad sam ponovno tu, samo mogu zaželiti da se vratimo opet i da iskoristimo talenat naših igrača i da ponovno se vratimo na vrh.